Pazite koja je razlika među razumijevanje i znanja. Dakle, često vidim ljude, jel te, koji su proučili sve ove videe, dolaze na predavanja i to. Ne me kažu, dobro, ali koja je moja blokada? Kako će otkriti koja je moja blokada? Ja kažem, dobro, da li u svakom trenutku radiš ono što te najviše veseli, najpoštenije što možeš, bez ikakvih očekivanja konkretnog rezultata? Ne. Ok, zašto ne? Ma dobro, pusti to. Koja je moja blokada? Pa to ti je blokada. Kako to misliš, to mi je blokada? Dakle, ovako. Ti sad mene pitaš koje je moje negativno uvjerenje, koja je moja definicija, šta mene koči u tome. Da ti ja kažem, molim te, digni se i upali svjetlo. Ti znaš da to možeš. Nema međuprocesa. Ima li neko uvjerenje koje mene spriječava da se ja sad dignem i odem tamo i upalim svjetlo? Koja je moja definicija svjetla uopće? Da li će to raditi? Šta mislim, ipak je to komad plastike. Sumnjam da će to raditi. Ne znam, nisam baš sasvim siguran u to. Ne, digneš se i napraviš. Kad znate van svake sumnje da je sve ovo jedan kolektivni san u kojem ste tu da se nadogradite, da pomognete drugima, da iskusite kreaciju iznutra, da uživate u procesu njenog nastajanja. Ako želite samo kreirati kule u oblacima, onda ostanete u spiritualnom svijetu. Vi se sve manifestirate trenutno. Ja bi sad dvorac, dvorac se dogodi, ali nema di to gušt. Dakle, ako želiš iskušiti cijeli proces, onda dođeš tu i kad znaš da si tu zbog toga, onda si protočan. Onda si povezan i shvaćaš da je tvoj spiritualni dio i tvoj materijalni dio ne samo da se ne isključuju, nego jedan drugoga uvjetuju. Pazite ovo. Ajmo početi ovako.